Odmah ćemo do Dubrovnika gdje nas čeka naša Ivana Brkić. Ivana, summit je upravo počeo. Ko je sve stigao u Dubrovnik i o kojim će se sve temama govoriti? Marko, summit evo samo što nije počeo, ali gosti cijelo vrijeme pristižu. Prije nekoliko trenutaka stigli su i hrvatski predsjednik Ivo Josipović i premijer Zoran Milanović. Prošli su pored novinara bez davanja ikakvih izjava. Prije toga stiglo je i nekoliko već premijera, zamjenika premijera, ministara vanjskih poslova iz nekoliko zemalja regije i zemalja Europske unije. Stigao je i glavni tajnik NATO-a Rasmussen, koji u ovim trenucima održava i bilateralni sastanak sa Vesnom Pusić, hrvatskom ministricom vanjskih poslova. Ona zapravo od jedno 12 sati održava cijeli niz bilateralnih sastanaka, sastaje se dakle sa svim dužnosnicima koji su pozvani na 7. Croatia summit. Očekuje se dolazak i Filipa Gordona, pomoćnika američke državne tajnice za europska i euroazijska pitanja. Brojni znači političari zemalja Europske unije i regije. Regija će biti jedna od tema ovogodišnjeg summita, jedna od glavnih tema. Razgovarat će se o krizi i izazovima regije, ali i njezinoj europskoj perspektivi. Međutim, ono što razlikuje ovogodišnji Croatia summit od svih dosadašnjih jest to što je domaćin hrvatska vlada na summit pozvala i nekoliko političkih predstavnika arapskih zemalja. Egipta, Libije, Maroka i Alžira. Libijskih predstavnika međutim nema, nisu dakle došli kako nam je i potvrđeno u Ministarstvu vanjskih poslova, no razlog nisu htjeli reći. Ovo je inače inicijativa hrvatske ministrice vanjskih poslova Vesne Pusić, kojom je, kako je sama rekla, htjela pozicionirati Hrvatsku kao malu, ali važnu zemlju i faktor stabilnosti na Južnom Mediteranu. Ivana, ove godine također na summitu nema predstavnika Srbije. Tako je, Marko. Dakle, srpskih predstavnika ovdje nema, ali nema niti službenog objašnjenja zašto Srbija nikoga nije poslala. Ono što smo neslužbeno mogli čuti u institucijama dakle, Srbije jest da u ovom trenutku Srbija ima tehničku vladu, te nisu zapravo htjeli da tehnička vlada predstavlja ovdje Srbiju. Što se tiče srbijanskog predsjednika, njemu poziv nije niti došao. Ono što nam je potvrđeno u Hrvatskom ministarstvu vanjskih poslova je da je poziv išao samo prema vladi Republike Srbije. Dakle, svih ovih dosadašnjih godina, unazad nekoliko godina, Srbija je imala problema sa Kosovom, odnosno sa dolaskom Hašima Tačija, kosovskog premijera, koji je ovdje doista čest gost. Prilog je pripremio kolega Marko Subotić.